kaže smrt je kraj, to je Božji zagrljaj, jer nas čeka pravi raj, tek kad dođe časak taj, a taj časak nije znan, jer ljudima nije dan. Zato nam je vječni san umrijeti ko musliman. Kad to čovjek osjeti, Azrail ga posjeti, dušom nebu uzleti i otpočne živjeti. Zar to nije nagrada cijelog životnog rada? Jedina nam nada da nas čeka naknada. Za svu našu tešku bol, što nas jaše kao trol. Ne, to nije neki fol, to je Božji blagoslov. Zato dobro razmisli dok se nismo smirili, jel smo stvarno živjeli, ili smo mrtvi i bili. Koja je to razlika među ta dva oblika, od mrtvoga krvnika ili živog smrtnika? Zato moli Boga svog, velikog, milostivog, da ti časnu smrt poda, još danas, ako Bog da. Jer smrt treba slaviti, sa svim srcem željeti, samo njoj se nadati, i za smrt i živjeti. Sve je drugo zabluda, samo prazna požuda, prevara, bol i tuga, i plisova udruga. Dok se smrti bojimo, niske glave stojimo, svoje ropstvo volimo, Isu se molimo. A kad smrt zaželimo, tad nebu odletimo, sav teret ostavimo, Allahu se vratimo. Veliki Azraile, dođi u moj san, uzdigni me ka nebu pre nek svane dan. Izvedi me iz tmine prema svjetlosti, na put koji vodi ka Božjoj nježnosti.